Drago mi je da 14. put u Splitu možemo pozdraviti pripreme radnje za 14. međunarodni sajam GAST koji se održava od 4.3. do Dana žena ili 8.3. Kao i svake godine, tjedan ili 2 dana prije samoga sajma, radi se ocjenjivanje kvalitete vina i jakih alkoholnih pića, koje je i ove godine zadržalo jednu laskavu titulu da je to najveće i najkvalitetnije ocjenjivanje vina u čitavoj Hrvatskoj, pa čak i šire. Ove godine smo imali priliku pogledati kako enolozi ocjenjuju preko 500 uzoraka vina i jakog alkoholnog pića, što je doista veliki broj uzoraka. Zašto ljudi šalju i proizvođači šalju toliko uzoraka u Split na sajam GAST? Zato jer smo uspjeli napraviti od sajma GAST i nagrade na sajmu Dionizijana koja se bavi vinima, prepoznatljivu i hvale vrijednu nagradu i ko dobije tu nagradu ima razloga se dičiti i ponositi tom nagradom za svoj proizvod. Svaka kategorija vina ima svog šampiona, a vina se dijele u 6 kategorija, počevši od bijelih vina, crvenih vina, crvenih mirnih vina, predikatnih vina, pjenušaca itd. Najviša nagrada koju može osvojiti jedno vino, kako kod nas, tako i svugdje u svijetu, je šampion te kategorije. Poslije toga imamo velika zlata, međutim što je jako dobro za sve naše sugrađane i za sve buduće korisnike tih vina, što će moći na sajmu GAST degustirati i probati sva ta visoko ocijenjena i brojna vina. Zato postoji poseban degustacijski pult gdje se normalno uz jednu razumnu mjeru probaju različite vrste vina i različiti uspjesi svih proizvođača. Ocjenjivanje vina i nagrada za dizajn etikete i boce koji je vrlo bitan vizualni identitet svakog proizvođača. Radi se tjedan ili 2 tjedna prije sajma, čisto zbog organizacijskih potreba, jer svi ti rezultati moraju ući u katalog sajma, znači koji se mora tiskati neko vrijeme prije samog početka sajma, a samoga dana otvaranja, znači 4.3. ove godine, se vrši dodjela nagrada svim tim vinarima koji su zaslužili ta odličja. GAST je miks nekoliko sajamskih tema koje sadržavaju, sajam GAST inače sadržava sajam vina, sajam prehrane, sajam pića, sajam ugostiteljske opreme i opreme za restorane, sajam kave, sajam namještaja i sajam Saturn. To je sajam za turizam. Zašto je toliko tematskih cjelina u jednome sajmu? Vrlo vjerojatno znaju naši sugrađani i vi da Split, nažalost, još uvijek nema sajamsko-kongresni centar gdje bi se takve priredbe mogle održavati samostalno. Najveći uspjeh sajma GAST ove godine je da i zadržao istu razinu broja izlagača i površine kao i prošle godine, uzimajući u obzir sve ove recesije i krize na koje se svi pozivaju. Mislim da je to više nego hvale vrijedan rezultat. Ali isto tako mnogi pametniji analitičari nego što sam ja iz Europe i svijeta su konstatirali da kad god je bila neka velika kriza zadnjih 50-60 godina u nekoj državi, kontinentu ili na svijetu, proizvođači su ulagali znatno više sredstava i vremena u marketing i promociju, čisto da pokažu ljudima da ako možemo sada napraviti dobar rezultat kad je kriza, onda možete samo zamisliti što možemo dobro napraviti kad su normalna vremena. I to je kroz povijest davalo uvijek rezultate i ljudi se, zahvaljujući pametnim ljudima koji vode poduzeće i proizvođače, drže tog pravila i rezultat takvog načina razmišljanja je sajam koji je iste veličine i istog broja izlagača kao i protekle godine. Vino je izuzetno velika nauka. Ja sam i poslije 14 godina šanse i prilike da probam i degustiram tako brojne uzorke vina, normalno ne isprobavam sve, ostao sam, nažalost, amater. To je ili imaš u sebi ili nemaš u sebi. Ja, nažalost, nemam u sebi tako veliku spoznaju o raspoznavanju vina. Moj vrhunac o znanju, o vinarstvu je li mi neko vino odgovara ili mi ne odgovara. A mislim da velika većina naših sugrađana i po tome može dijeliti svoje znanje prema vinu.